Sad, kad nazire se kraj, ne iz umobolne daljine, ne više kroz nabore kiše, stvaran i jasan, znači strašan, bliži od trepta klijetke, od udara srca jači, moram poći kući. Vratit se na rijeku. Sad kad sam on kraj polako, od sna maknut, dakle sakat, čutim hladnoću noći trajne i vlagu zemlje pod stopalima golim. Kad i posljednje prvo već sam dotakao, vrijeme je da pođem kući. Moram se vratiti na rijeku.